ekstremno. Na najtežoj svjetskoj off-road utrci motora sudjelovali su i brojni Hrvati. Brzo. Policija u Italiji dobila je nevjerojatno automobilsko pojačanje. I ludo. Provjerili smo zašto let wingsuitom smatraju najljepšim, ali i najopasnijim načinom letenja. U emisiji koja juri 100 na sat. Bez kočnica. U subotu prije podne na Novoj TV.